Makedonija imaju divnu poljoprivredu, divnu klimu. Sada, zajedno te dvije zemlje, Jugoslavija 255 i Bugarska 110.000 kvadratnih kilometara, daju površinu Kaspijskog jezera. I ne čudi da upravo to jezero vrlo često nazivaju i Kaspijskim morem. U njemu inače nema kupanja jer je dosta zagađeno i kontaminirano. Imamo druga velika jezera, recimo u SAD-u, 4 velika jezera, najveće je Michigan, drugo po površini na svijetu. Imamo Bajkalsko jezero i mnoga druga. U bivšoj Jugoslaviji, današnja recimo Sjeverna Makedonija, Skadarsko, Ohridsko, Prespansko, Ohridsko, predivno. Nije čudo da je to jedna od glavnih turističkih destinacija na Balkanu. Osim jezerskih površina, naravno, sljedeće na listi su rijeke. Svaki kontinent se može ponositi sa jednom od njegovih velikih rijeka. Koja je najveća, odnosno najduža rijeka na planeti? Tu imamo jedan spor. Da li je to rijeka Nil, koja kao delta utiče u Mediteransko more, ili je to Amazon u Južnoj Americi. Navodno istraživanja iz 2007. godine koja su dodala oko 250 km sa pritokama Amazona su ga učinili i najdužom rijekom na svijetu. Do tada Nil sa svojih 6640 km je smatran najdužom rijekom na svijetu. Međutim, što se tiče vode, tu Amazon ipak prednjači po količini vode. Rijeka Nil se prije svega sastoji od dvije velike rijeke, od Bijelog Nila koji polazi iz suptropske Crne Afrike, ide prema sjeveru, i od Plavog Nila koji dolazi iz Sudana sa pritokama iz Eritreje. Ukupno 11 zemalja su zemlje koje dijele vode rijeke Nil. Ruanda, Burundi, Kongo, Tanzanija, Kenija, Uganda, Južni Sudan, Sudan, Etiopija, Eritreja i Egipat, 11 zemalja. U Europi najduža je rijeka Volga, a i nama najinteresantnija Dunav. Dunav je rijeka koja protiče kroz čak 10 europskih zemalja. U Americi to su Mississippi i Missouri zajedno i Mississippi se ulijeva u Meksički zaljev gdje u prelijepom New Orleansu i francuskoj četvrti French Quarteru. Interesantna je situacija sa Azijom gdje sa tibetanskog platoa polazi 6 rijeka u različitim smjerovima. Među njima su Ganges, među njima je Yellow River, žuta rijeka. Međutim, to nije najveća rijeka u Kini, najveća je Yangtze koja je 3. najduža rijeka na svijetu. Kao što vidimo, imamo obilje tih riječnih slivova, velikih delti i velike količine vode i oko takvih velikih rijeka su se razvijale civilizacije i zapravo prve piramide su nastale upravo pored rijeka u Egiptu, Kini, u Meksiku, u Peru i drugim zemljama. Stoga su vode jako, jako važne za našu priču. Evo nas pred ulazom u naš prahistorijski podzemni labirint, koji je trenutno, nažalost, zaključan zbog vanrednih okolnosti i stanja prirodne nesreće u Bosni i Hercegovini izazvana koronavirusom. Salko, zamolim te da uključaš katanac, da ćemo ući unutra, da nastavimo priču o našoj vodi. Fino, hvala. Je tamo otkućano, Salko? Jeste, sve. To ću sad zaključati. Ne, ostavi otvoreno, da možemo izaći. Ne, ja ću priklopiti. Može. Stotine šlemova sigurnosnih za naše posjetioce, koji nažalost nema, ali koje nadam se očekujemo ubrzo. Ovdje je riječ o prahistorijskoj mreži koja je dugačka možda i čitavih 100 km. Mi smo do sada očistili 2,5 km tunela. Riječ je o labirintu, o prolazima, mi ih čistimo kao kružno, dakle pravimo
7-8 ovih krugova. Zašto? Zbog sigurnosnih razloga, da možemo izaći lijevo i desno. Ako bi se, ne daj Bože, nešto obrušilo ovih koliko godina radno, 15 godina, nije bilo nikakvih problema, niti sa gostima, niti sa volonterima, istraživačima, turistima i tako dalje. Ovdje nam je ulaz u podzemne tunele, koje sam otkrio u jesen 2005. godine. Počeli smo iskopavanja 2006. godine. Idemo unutra. Dakle, na ovoj mapi evo nam bosanske piramide Sunca, evo našeg ulaza ovdje, 2,5 km je udaljenost. Na topografskoj mapi, na nadmorskoj visini na kojoj smo mi, u odnosu na piramidu, mi smo 280 metara ispod njenog vrha, a naše ruske kolege geofizičari, profesor Kavroškin i profesor Ciplakov sa Šmitovog instituta iz Moskve, su radili mjerenja geoelektričnim uređajima sa vrha piramide i utvrdili da se 280